Božega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova, jedinoga gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu Boga Oca Svemogućega, od onog će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, Općinstvo svetih, oproštenje grijeha, usamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodine. Utrobe tvoje Isus, koji
Thank you.
Thank you.
Sveta obitelji Arkonovog saveza, moli za nas. Sveta obitelji kao ime jedinstveno i voljeno, moli za nas. Sveta obitelji pravi primjer svakoj obitelji, moli za nas. Sveta obitelji radosti nebeskih anđela, moli za nas. Sveta obitelji blagoslovljena od svih ljudi, moli za nas. Sveta obitelji koja se vjerna Božim zakonima, Sveta obitelji koja se živjela skromno i skriveno očima drugih ljudi. Sveta obitelji čiji je život sjajan u očima nebeskog Oca. Sveta obitelji izvore radosti za sve. Sveta obitelji izvore naše svetosti. Sveta obitelji izvore našeg spasenja. Sveta obitelji spase nas grešnika. Sveta obitelji radosti u našem smrtnom času. Sveta obitelji vrata raja. Da uvijek sjetimo primjer sveta.
zahvalni za tvoje majčinsko služenje i obitelji s brojnom djecom. I drugi vjernici, danas te nazvam hodočašću, prigodom svetovine tvoga uznesenja na nebo, od srca pozdravljamo i radosno ti kličemo. Uznesena. To da je nama uznesena slavimo danas.
15. kolovoza. Da je život započela bezgrešnim začećem, slavimo 8. prosinca. Da je kao djevica začela Sina Božjega, spominjemo se na blagovijest, 25. ožujka. A da je Bogorodica, naravno, to slavimo božićnim blagdanima. Sva ta četiri marijanska blagdana, vidite, povezana su s našim životom. Od njezinog začeća pa do njezine, nećemo reći smrti, nego nebeske proslave u nebu. Tako je i naš život. Imamo iskustvo da smo začeti, imamo iskustvo da smo rođeni. Imate iskustvo vi, osobito drage majke i oče i očinstva i majčinstva, i samo nas čeka još taj zadnji korak, a to je okupiti se u velikoj obitelji koja se zove Crkva proslavljena u nebu. Marija nam je vođa, Marija nam je zvijezda, Marija hodočasnica s nama na zemaljskom putu. Vidio sam, mnogi su od vas pristupili sakramentu pomirenja u pripravi za ovo misto slave, a mi svi zajedno još jedan put recimo Bogu i jedni drugi nam je žao što smo povrijedili jedni druge, osobito svoje najbliže, a to su članovi naših obitelji. Pokajmo se. Ispovjedam se Bogu svemogućem i Thank you.
Svemogući vjekovječni Bože, Ti si bezgrešnu djevicu Mariju, majku svoga Sina, tijelom i dušom uzvio u nebesa. Podaj nam, molimo, da uvijek težimo za onim što je gore, te budemo sudionici njezine slave. O Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i vlada u jedinstvu Duha Svetoga Bog, o sve vijeke vjekova. Thank you.
jer kao što u Adamu svi umiru, tako će u Kristu biti svi oživljeni, ali svako u svom redu, prvi na Krist, a zatim koji su Kristovi, o njegovu dolasku, potom svršetak, kad preda kraljevstvo Bogu i Ocu, pošto obeskrpi svako vrhovništvo, svaku vlast i silu. Doista, on treba da kraljuje dok ne podloži sve neprijatelje pod noge svoje. Kao posljednji neprijatelj bit će obeskrepljena smrt, jer sve podloži nogama njegovim. Riječ Gospodnja. Glade napuni dobrima, a bogate otpusti.
prihvati Izraela, slugu svoga, kako obeća ocima naši. Spomenuti se dobrote svoje, prema Abrahamu i potomstvu njegovu do vijeka. Marija osta s Elizabetom oko 3 mjeseca, a onda se vrati kući. Riječ Gospodnja. Slava negdje koncem 99. godine, kad je jedan pedijatar, a
To je liječnik koji liječi baš vas, malu djecu. Došao na ideju da se, evo, promakne dobrobit djece, pa da se pokrene nositelje vlasti, dužnosnike u našim gradovima, općinama, gradonačelnike, načelnike općina, druge javne dužnosnike, da unaprijede zdravstvenu, socijalnu, športsku, kulturnu, dakle sve koliko dobrobit naše djece. Znači, sve je to dobra stvar. Naravno da je dobra stvar. Obraduješ se kad ulaziš u takav grad, u takvo naselje, gdje te odmah na ulazu dočeka dama, čovječe, putniče, ulaziš u grad koji je prijatelj djece. Da. Možda su i neki vaši gradovi iz kojih dolazite prijatelji djece. Ja ću spomenuti samo neke iz naše biskupije. U Hrvatskoj ih ima, kažu, 70-ak i još je otvoren natječaj. Znači, neki grad se može prijaviti i reći mi želimo to i onda komisija kaže, e, to i to trebate napraviti, da imate dobru bolnicu, da imate igralište, da imate vrtiće, da imate, tako tako. I kad to grad ispuni, dobije taj počasni naslov i smije na svoj ulaz staviti da je to grad prijatelj djece. Tako su naši biskupi i gradovi prijatelji djece Požega, Pleternica, Dogradiška, Lipik i možda ima još koji u međuvremenu koji je dobio tu laskavu titulu. Naravno, sad se postavlja pitanje, a ko je to zapravo prijatelj djece? Svi se mi slažemo da treba biti prijatelj djece, jer to je i Bog, to je i Gospod naš Isus Krist, koji je rekao, pustite male nek meni, neka dođu u meni. I stavio je dijete u središte i rekao, ako želite u Kraljevstvu nebeskom, budite kao ovo dijete. Ako je reći da si prijatelj djece, ali idemo da sada zajednički razmišljati kako je to netko prijatelj djece. Neka nam pomogne Božja riječ koju smo čuli, jer ona nije bajka, nije priča, onda može tako izgledati. I neko bi možda zbunio vjernika i neko, pa to su priče, to su bajke, kakvi zmajevi. To je književna vrsta takozvane alegorije. Vi u školi, osobito stariji, učite književnost, da postoje parabole, hiperbole, alegorije, pjesni, pjesnički izrazi, i da nije odmah onako što prvi put čuješ, nego moraš malo dublje istraživati, dublje kopati i doći do onoga što je pisac književni htio reći. Alegorija u grčkoj riječi alo, agoreo. Drugo govori ili drugo misli. Kažem jednu riječ, a potom riječju mislim nešto drugo. Pa kada Božja riječ Ivan evanđelist u viđenju kaže zmaj, mi znademo da on misli na zloga, na onu zmiju koja je prevarila prve ljude u raju zemaljskom, na onoga koji je kušao Isusa, na onoga koji je kušao mene i tebe, na onoga koji je neprijatelj čovjeka, ubojica od početka. Kad kaže žena velikim slovom, onda misli na lažnu djevicu Mariju. Kad kaže dijete velikim slovom, onda misli na to što određeno dijete Gospod naš Isus Krist. Je li dakle taj zmaj o kojemu govori Ivan, je li on prijatelj djece? Šta mislite, on prijatelj djece taj zmaj? Nije, to reci, neboj se, nije. Zašto nije? Prvo, opis je strašan. Kad književnik nešto opisuje, odmah ti u opisu, odmah te uplaši. Slušajte kako ga je opisao. Kaže, taj zmaj je bio velik, ogroman. Odmah se uplašiš kad nešto veliko. Ognje, sam je u vatru, spržićan. Ima sedam glava, nije mu dosta jedna glava da prožde, nego sa sedam glava uništa. 10 rogova ima, da te ne ubode s jednim, nego s 10 rogova. I ima rep tako ogroman da povlači trećinu zvijezda nebeske. Koliko ima zvijezda na nebu? Milijarde, milijarde galaktika čudesa. Zamisli, jednu trećinu. Šta bi se dogodilo kad bi se ugasilo sunce, zvijezda koja nas grije, oko koje naša zemlja se okreće? Prestao bi život. Dakle, nema mesijana života. Dakle, on je neprijatelj života. Gasi svjetlost, gasi život. On je neprijatelj djece, jer što on radi? On čeka da ova žena rodi, da čim rodi, proždere to dijete, da ne da šansu da živi. To ti je neprijatelj djeteta.
sada strašno, ne. Odmah kad ti opisuje, tebi milo pred srcem. Volio sam kao dijete u nižim razredima, kad nam učiteljica da zadatak, hajde djecu danas, opišite svoju mamu. I nitko nije opisao svoju mamu loše, kao zmaj. Kao mama je kao zmaj, sam prigavato, nego smo svi bili lijepa, dobra, nasnježena, vedra, hoće nam pomoć, žrtvuje se za nas. Tako je ona opisana kao žena sa odjenuta sunce. Ona voli zvijezde, su zvijezde izvo života, sjaja, topline, života. Ona je zaogrnuta sunce, mjesec ju je pod nogama, na glavi nema rogove koji bodu i kanže i zube koje trogdeju, nego ima vijenac, 12 zvijezda, ljubota, kruna. I ona je predrađanje, trudna, miče, u porođenim bolima, žrtvuje se da rodi dijete. Ona je, dakle, lijepa. Jednako tako. Dalje ide opis o onima koji su prijatelji djece. Čuli ste kako Marija, kao hodočasnica, ide u dom svoje rođakinje Elizabete i svog rođaka Zaharije. Zaharija je bio svećenik u Jeruzalemu. I dom Zaharijin, je li dom Zaharije prijatelj djece? Naravno da jest. Kako je opisan taj dom? Kaže, kad je došla Marija, da li se je Elizabeta ne ljutila, kud si došla u nezgodno vrijeme? Ne, ona se obradovala. Ja, sjajno. Znate, nije u to vrijeme bilo mogućnosti da Marija iz Nazareta pošalje SMS, draga moja rođakinjo, sestrično, što li si mi, evo mene za jedan dan, dva, dolazim tebi u gosti. Ne, ona je došla iznenada, obradovala je, bila je sretna zbog toga, izljubile se, izgrlile se, a i mali Ivan u utrobi Elizabete se obradovao, skočio od radosti i htio pozdraviti Isusa. Dakle, ovo dijete, opet, koje nosi Elizabeta, kada odraste, bit će veliki Ivan Krstitelj, preteča gospodina Isusa Hrista, koji zaigra od radosti. U toj kući, dakle, živi tata svećenik Zaharija, koji je presretan, što će u starosti dobiti dijete, koji voli svoju ženu Elizabetu. Poštuju jedno drugo, oni su pravednici Božji. I oni su gostoljubivi. Oni rado primaju Mariju, svoju rođakinju, pa im dolazi u goste. A ona ne dolazi u goste uživati, sve četiri staviti i reći, ajde me služite, nego ona dolazi pomoći. I, dakle, ta majčina utroba, iz koje rađa žena u otkrivenju, majčina utroba Marijina, majčina utroba Elizabetina, to su prostori prijateljstva za djecu. Dakle, majčin trbuh, prostor prijateljstva za nerođeno dijete, a kad se rodi, majčino krilo, prostor prijateljstva za dijete. Najslađe je djetetu doći u majčino krilo. Vole djeca i u krilo drugima koji ih vole, ali majčino krilo je posebno. Kažemo, dakle, da je Isus volio djecu. To je evanđelje jasno kaže. Od koga je on to naučio? Gdje je on to naučio? Od koga mi djeca učimo? Učimo od svojih roditelja, od svoje majke. Dakle, naučio je voljeti djecu od Marije, od Josipa, od svete Ane, od svete Joakima, od dobrih ljudi, pobožnih ljudi u Nazaretu. Konačno, on je to naučio kao vječni sin od oca, oca nebeskoga, na nebesima. Dakle, Zaharijina kuća jest prostor prijateljstva djece. Tamo gdje nema djeteta, nema obitelji. Muž i žena su brak. Tek kad se rodi dijete jedno, drugo, treće, četvrto, peto, Bože daj što više, onda mi postajemo obitelj. I kažemo, kad je više djece, s više obitelj s brojnijom djecom. Što je više djece, to je ta obitelj više prijatelj djece, slažemo se. Kako ćemo, dakle, onda provjeriti, kršćanska braćo i sestre, jesu li naši gradovi, općine, jesu li prijatelji djece? U oči nisam našao na toj karti, ali nema veze, ne mora na tabli stajati prije, jer mi
znademo, osobito mi koji smo još kao djeca dolazili ovdje, možda još i u majčinom krilu, majčinim utrobama, dok se nismo ni rodili, kad su nas majke donosile na hodočašća, mi znademo da je voći prijatelj djece. Djeca dolaze na hodočašće ono dječje, na ministranska hodočašća. Dolaze na ovo hodočašće obitelj zbrojenije od djecu. Dolaze sa svojim tatama, mamama, djedama, bakama, braćama i sestrama na druga naša hodočašća. Zašto je onda ovo prostor prijatelja djece? Zato što je Marija prijatelj djece, zato što je Isus prijatelj djece, zato što su svećenici prijatelji, zato što je crkva majka prijateljica djece. Naravno, trebamo opravdati ovo svojim ponašanjem. Ovi gradovi koji se natječu za vlastnu titulu moraju ispuniti neke kriterije. I to su po sebi dobri kriteriji. Međutim, ako budemo malo kritični, razmišljamo ovako. Kakav je to grad prijatelj djece, ako primjerice, ne daj Bože, u tom gradu se vrši abortus? Ako slikovito rečeno postoji neki zmaj koji čim ni ne da se rodi, ću majče u utrobi ubijeti. Pravo što rekao, nije prijatelj djece. Ako se u tome gradu, naselju, ne promiču obitelji, osobito mlade, kroz otvaranje radnih mjesta, kroz poticaje obiteljima, razno razne, onda možeš ti 100 puta staviti da je to mjesto prijatelj djece, prijatelj obitelji, a ono zapravo nije. Prema tome, važno je uvjeriti i uistinu biti prijatelj djece. Ali ima jedna važna stvar koju želim ovdje reći. Naravno da je jako važno da mi stvaramo uvjete ne samo za našu djecu, nego za sve stanovnika, ali počnemo od djece koja su naša budućnost i ono najljepše što imamo u našoj domovini. Naravno da je važno promicati da oni budu sigurniji, zdraviji, sretniji, da im život bude ljepši. Ali ako ostanemo samo na tome da imaju dobre bolnice, dobre škole, dobre vrtiće, mi smo im pomogli samo dok je roba. I možda smo pobjedili nekakvog zmaja koji se zove siromaštvo, koji se zove bolest, koji se zove, ne znam što, možda slabije obrazovanje, ali najgori, najteži, onaj zmaj koji proždire, zove se smrt. I silno je važno da mi vodimo brigu da i našoj djeci otvaramo vrata raja, da se i oni duhovno razvijaju. Opet pod tim vidom, ako se neki grad proglasi prijateljem djece, a našu djecu tuje sa sadržajima kroz medije, kroz nasilje, kroz nekakve ideologije koji hoće smesti, zbuniti ili koji hoće uzeti polog svete vjere i srca, taj grad, to nasilje sigurno nije prijatelj djece. I mogu onima pokazivati velike uspjehe što su sagradili bolnice i škole i vrtiće i ne znam što sve, igrališta, ali to jednom ćemo sve ostaviti. Nama je važno, dakle, da budemo prijatelji djece, da ih otvaramo vrata raja. Eto, to je Marija, to je crkva koja želi uz promicanje svega onoga prijetnoga za našu djecu ne zaboraviti i ovu duhovnu dimenziju. Dakle, zmajevi postoje ne kao nekakva bića mitološka, nego kao opasnosti za najslabije, za naš život. A kad Sveto pismo govori o zmaju, o zlom, on misli na to duhovno biće koje razara, koje donosi smrt, otrov smrti među nas. I zato je silno važno da se mi podsjetimo kako je taj zmaj pobjeđen. To dijete koje je Marija rodila, Isus, pobjedio je zloga na križu. Nije ga pobjedio kopljem, oružjem, kao što to čine vitezovi i junaci u našim pričama, nego ga je pobjedio oružjem koje se zove križ, koje se zove ljubav, koje se zove trpljenje, i onda je svima nama otvorio vrata raja. To znači, pravi prijatelj djeteta je onaj koji mu otvara vrata vječnoga života.
Evo, kršćanska braća i sestre, osobito vi, obitelji s brojnim djecom, koji to živite, i svi mi, ponesimo tu poruku, da ne budemo samo promicatelji i prijatelji djece samo na papiru, nego da se uistinu trudimo i u našim gradovima i u našim naseljima, ali osobito da ne zanemarimo da je tu jako bitna i važna duhovna dimenzija. Pa da već od samih početaka, od vrtića, u škola, naša djeca imaju pristup duhovnim izvorima. A najvažnije je, dragi roditelji, obitelji, da to potekne iz obitelji. Da vaša obitelj bude kućna crkva, da se u njoj redovito moli, prije jela, posle jela, ujutro, navečer. Kratko, ali slatko. Ako ne svi članovi, barem neki. Tako se postaje prijateljem djece. Najveći si prijatelj djece kad ga učiš razgovarati s dragim Bogom u molitvi. Marijanska svetišta bila su, jesu i bit će takve škole. I zato su to, usuđujem se reći, najbolja mjesta, najbolji prijatelji djece. Ne moramo dobivati nikakvi napis, nikakvu titulu, mi to dubinski od vijeka znamo. I zato blagoslovljen bio ovaj vaš dolazak ovdje i svi dolasci koji će uslijediti. A mi na koncu uputimo molitvu našoj nebeskoj majici Mariji, Gospi Očinskoj, da nam bude zagovornica i pomoćnica. Marijo, Isusova majko, Gospo Očinska, pomozi nam da uvijek budemo prijatelji djece i kao pojedinci i kao društvo. Da promičemo i podupiremo obitelji, utemeljene u braku muškarca i žene, osobito one obitelji s brojnijom djecom, da budu istinske zajednice ljubavi, lišene bilo kakvog nasilja, jer je obitelj najbolje, najljepše i najsigurnije sklonište koje je dobri Otac nebeski za nas pripravio pred proždrljivim smajevima ovoga svijeta. Svojim majčinskim zagovorom pomozi nam da svi jednom sretno stignemo u nebeski grad Jeruzalem, taj najveći vječni grad, prijatelj svih nas, djece Oca Nebeskoga, braće i sestara Boga Božanstva, Sina Isusa Krista, pobjednika nad zlom i smrću. Neka tako bude. Amen. Sestri i braćo, dragi hodočasnici, recimo sada da vjerujemo ono što nam crkva predlaže vjerovati. Ono što su sročili Isusovi učenici, svjedoci, da istine naše kršćanske vjere nisu bajke, nego duboka istina, izrečena jezikom koji je za sva vremena, koji je metaforički jezik, alegorički jezik, ali stvaran jezik. I budimo ponosni na svoju kršćansku vjeru, produbljujemo je, rastimo u njoj. Spomenuo sam na početku misnog slavlja kako postoje 4 marijanske dobe. I vrlo kratko, evo danas ih možete zapamtiti za sva vremena. Marija je bez grijeha začeta, kao djevica rodila je božanskog sina, ona je djevica Bogorodica i na koncu je na nebo uznesena. Bezgrešna djevica Bogorodica na nebo uznesena. 4 marijanske istine. Od korijevke do groba. Dobu cijelu vječnost. S tim raspoloženjem srca i s tom vjerom crkve molimo vjerovanje kako su nam predali apostolski oci u Niceji i Carigradu. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina,
Thank you.
zašao k tebi, Gospodin, naš hodani prinos, u zagonu blažene Djevice Marije, Bogu uznesene, rasplati na srce ognjem ljubavi, da uvijek težimo k tebi, po Kristu Gospodinu našemu.
slaveći dakle spomen smrti uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti i sabere u jednom. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši ljubav i zelenom slavom našim hramom i biskupom našim njivom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braća i sestara koji uslušaju u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u tom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo da smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života. S blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, te i Bogu Otcu svetom učenu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato mi pouzdanja molimo. Molimo ne gledaj naše grijehe, nego vjeru
svijeta, blago onima koji su pozvani na Gospu Jagančevu. Gospodine, thank you.
spasnog bajstva, daj nam, molimo te, na svako varne djevice Marije, na nebo uznesene, istinnih slavi uskrsnuća, po Kristu Gospodinu našemu. Dragi vodočasnici, evo pri svršetku ovog mistog slavlja, zajedno ćemo se uputiti u savjetnu procesiju s likom naše Goste Vočinske. Evo vjerujem da tih još nekoliko trenutaka ići ćemo evo kraćom rutom, da ćemo moći odvojiti zaista u zajedništvu sa svim obiteljima, evo barem predstavnički iz cijele naše biskupije, moliti evo i za naše obitelji i za našu djecu i mlade. Na početku procesije ide križ, evo potom idu ministranti, zatim svećenici, lik Gospe Vočinske, sporaši i evo svi ostali. Nastojimo evo u tišini i sabranosti sudjelovati u samoj procesiji, moliti se, pjevati i zaista evo danas na ovu svetkovinu uznesenja blažene djevice Marije, evo i na taj način dati svoju hvalu u našoj nebeskoj majci. Thank you.
Sina Božjega. Evo nas na svom hodočašću poči, na svakovinu Tvoga uznesenja na nebo. Mi obitelji s brojnom djecom i drugim hodočasnici, sjedinjeni s Tvojim štovateljima diljem svijeta, stojimo pred Tvojim svetim likom i molimo. Daj da vjerni otačkoj bašteni pod Tvojom zaštitom, ostanemo jaki vjer, postojani nadi, žarki u ljubav. Primi danas naše obitelje, njihovu brojnu djecu i mlade, kao svoje odane, sinove i kćeri. Pohodi ih i uvedi u njih jedinoga spasitelja, Isusa Krista, da budu zdravi, vjerni i potomstvom blagoslovljeni, da se u potrazi za boljim životom ne izgube. Uvjeravamo ljubavi Tvoga majke, svoga srca, sve naše bolesnike i umiruće, starce i starice. Moli za njih duhovno i tjelesno dobro. Daj da svi dužnosnici naše domovine, božotvorno i slubavno služe životu. Osiguraju radne zaposlenima, napose mladima, dostojanstvo obiteljima, poštu ljudski život od njegova prijednog začeća do naravne smrti. Ti si znak nade i utjehe svojim sinovima i kćerima. Budi s nama u trenucima naših osobnih kušnji, obiteljskih i narodnih tjeskoba i mraka. Ostani našom neugasivom svijezdom danicom i zorom zlatom, trajnim znakom nade i utjehe na našem putu ovom suznom dolinom. Dušo duše Hrvatske Isusova Mati, sunce naših stradanja, ne prestani sjati. Gospodin Sinu Isusu Kristu, danas i u vijeke. Amen. Majke Marije, vrijeme je i dobro.
srcima. Hvala našoj dragoj Gospi Očinskoj koja se opet pokupila ovdje u svom svetištu kao majka i kao velika prijateljica djece. Kad kažem djece, naravno mislim na onu najmanju, ali svi smo mi u očima Božji djeca nebeskog Oca, braća i sestri Gospoda Isusa Krista. Hvala još nam braće svećenicima na koji su bili na oltaru, koji su spovjedali, ministrantima, bogoslovima, pjevačima, vama u narodnim nošnjama, svima onima koji ste evo doprinijeli na bilo koji način da ovo slavlje bude lijepo i dobro organizirano. Naravno, poslati na zahvalnost ide prečasno Ivan Perezu, očinskom župniku i rektoru ove očinske bazilike, njemu i njegovim suradnicima, što je evo i ovo hodočašće lijepo organizirao, odnio tegobu dana i žegu, ali i sve neka bude na slavu Božju. S blagoslovom Božjim, sada ćete, kako je gospođa Matković rekla, nastaviti sa vašim programom, neka vam je sretan povratak vašim kućama i neka svaka naša obitelj, bilo kojem našem gradu, bude prijatelj djece u Isusovom, Marijinom, evanđelskom smislu. Gospodin s vama. Amen.
O, pa di si ti? Pa ja se unutra znojim, radim. Pa vidim, joj, muka, muka ti je koji meni. Kad drugi slave mi radimo, jel? Tako to ide. A gdje si Ivana, a? Sjevan, evo ovo ti je mala Sjevan. No da. Snimaj, ovo ti je mala, seka Sjevan. Mala Sjevan. Računaš, evo da. Čuj.